Svi mi svakodnevno idemo u kupovinu i upadamo u zamke trgovaca za koje nismo ni svjesni. Trgovci imaju mnogo načina kako da izmanipulišu vama da bi kupili što više proizvoda i tako potrošili više novca. Kupci u ove zamke upadaju spontano i nisu ni svjesni da su izmanipulisani. Ovo su prodajni trikovi sa kojima nas trgovci svakodnevno varaju. Na mjestu broj 1 nalazi se promjena rasporeda u radnji. Promjenom rasporeda u radnji trgovci vas tjeraju da idete u potragu za željenim proizvodom i tako se stvara veća šansa da u vašoj potrazi vidite razne proizvode i da ih kupite. Na drugom mjestu nalazi se kompromisna cijena. Pod tim se podrazumijeva da trgovac stavi dva slična predmeta jedan pored drugog s tim da prvi proizvod ima visoku cijenu, a drugi nisku i tako kupac kupuje jeftiniji proizvod misleći da je dobro prošao. Ovaj trik se najčešće koristi u prodavnicama elektronike. Na trećem mjestu se nalazi sniženje na kratak vremenski period. Pod ovim trikom se podrazumijeva sniženje proizvoda na par dana za 30% nižu cijenu i tako vas tjera da odmah kupite proizvod. Ovo je jedan od najčešćih trikova i mnogi upadaju u ovu zamku. Na četvrtom mjestu nalazi se kontrola emocija muzikom. Ovo je jedan od trikova kojim trgovci manipulišu nivoima energije kupaca. Muzika koja je prilagođena tako da ne bude ni tiha ni glasna tjera kupce da kupuju nove stvari. Na petom mjestu se nalazi velike korpe, odnosno velika kolica. Korištenjem velikih kolica u kupovini stvarate osjećaj da niste ništa kupili i tako kupujete još dodatnih stvari. Dok korištenjem male korpe i u slučaju da vam nedostaje neka sitnica otićete na kasu, a stvar koja nedostaje uglavnom je nešto što nije neophodno.